Any all the above you can't get in. I don't want no problem. Because we professionals. Javljamo se sa Tower centra gdje se odvija drugi JDM meeting. Ovo je ujedno humanitarni event gdje se skuplja novce za dom za nezbrinutu djecu Ivane Brlić-Mažuranić kako bi se normalno pomoglo svoj djeci bez roditelja. To je meeting koji je tradicionalan u Honda ekipi, koji se proširio na JDM, to jest japanska sva vozila, jer jednostavno previše nas voli kompletno japansku industriju, tako da smo došli smo na Tower kako bi smjestili sva vozila koja su htjeli doći i tako nam je zahvaljujući Tower centru omogućeno i drugi puta da se održi naš prekrasan susret. Naravno, ulaz je potpuno besplatan, svi su dobrodošli. Možete pogledati aute, imamo i natjecanje u stylingu i prekrasne hostese koje će svakako podignuti ovaj event.